Hvar je otok u južnom Jadranu, jedan od najvećih u Hrvatskoj. To je pravi biser koji se ne smije propustiti, jedinstveni spoj mediteranske klime, očuvane prirode i prekrasnih starih gradova i sela izgrađenih od kamena. Hvar nadalje nudi luksuz i ekskluzivnost kojima mu parira samo Dubrovnik. Otok je poznat po čistom moru, lijepim plažama i šarmantnim gradićima s golemom kulturnom baštinom. Hvar je ujedno i najsunčanije mjesto u Hrvatskoj, što ga čini popularnim odredištem za ljubitelje sunca iz cijelog svijeta. Otok Hvar ima bogatu povijest koja seže još u antičko doba. Bio je važno središte trgovine i kulture, a zbog strateškog položaja bio je meta mnogih osvajača. Danas je otok Hvar očuvao svoju povijesnu i kulturnu baštinu, što ga čini jedinstvenom destinacijom za putnike. Stari grad je jedno od najstarijih naselja, ne samo na otoku Hvaru, već i na cijeloj jadranskoj obali Hrvatske. Zbog trajektne luke, on je glavna ulazna točka na otok. Danas je to popularna turistička destinacija sa svojim seoskim krajolicima i plažama. Nedostaje mu dio glamura grada Hvara, ali s druge strane nudi opušteniju atmosferu. Možete lutati uskim starim ulicama u kojima su stoljeća uglačala kamen. Ističe se kulturnom baštinom, a posebno utvrđenim ljetnikovcem Petra Hektorovića, pjesnika i autora ribanja i ribarskog prigovaranja. Ovaj jedinstveni renesansni dvorac prepoznatljiv je po svom romantičnom ribnjaku s ribama te bujnom perivoju, gdje se kamena arhitektura stapa s prirodom. Na zidinama kompleksa uklesani su brojni natpisi na latinskom i hrvatskom jeziku, dok okolne stare građevine i uličice staroga grada dodatno svjedoče o dubokoj povijesti i tradiciji ovoga kraja. Odmah na domak gradu nalazi se i čuveno Starogradsko polje, najbolje očuvana antička grčka podjela zemljišta na Mediteranu, koja je zbog svoje iznimne povijesne vrijednosti uvrštena na UNESCO popis svjetske baštine. Dolazak na otok Hvar je jednostavan jer česte trajektne linije povezuju otok s kopnom. Vožnja trajektom je slikovito putovanje koje vas vodi kroz prekrasno more Jadrana. Vožnja trajektom iz Splita traje oko 2 sata, a prizori usput oduzimaju dah. Nakon što stignete na Hvar, otok možete istraživati pješice, biciklom ili automobilom. Međutim, preporučuje se najam automobila kako biste istražili udaljenija područja otoka. Otok je poznat po zapanjujućim plažama, a izbor je doista velik. Uz nekoliko šarmantnih tradicionalnih kuća, plaža Dubovica jedna je od njih. Ova je plaža poznata po čistom moru i sjajnim bijelim oblucima. Druge popularne plaže na otoku uključuju plažu Mlini i plažu Stipanska na obližnjim Paklinskim otocima. Uvale Soline i Zavala također skrivaju ljupke i popularne plaže. Osim plaža, Hvar nudi mnoštvo aktivnosti za putnike. Jedna od najpopularnijih aktivnosti je planinarenje. Nekoliko pješačkih staza na otoku nudi zapanjujući pogled na Jadransko more i unutrašnjost otoka. Hvar je glavni grad na otoku i destinacija koju morate posjetiti. Poznat je po svojim šarmantnim ulicama, povijesnim znamenitostima i bogatom noćnom životu. Jedna od glavnih atrakcija u gradu Hvaru je tvrđava Fortica, s koje se pruža zapanjujući pogled na grad i okolno more. Druge atrakcije u gradu Hvaru uključuju katedralu Svetog Stjepana, Franjevački samostan i Hvarsko kazalište. Osim povijesnih znamenitosti, grad Hvar je poznat i po svom noćnom životu. Ima živu noćnu scenu s mnoštvom barova i klubova. Grad Hvar je također polazišna točka za prekrasne Paklinske otoke. Ovaj čudesni arhipelag, smješten odmah nasuprot grada, ističe se iznimno očuvanom i divljom mediteranskom prirodom. Njegove duboke,
Skrovite uvale pružaju savršeno utočište za nautičare i sve one koji traže kristalno čisto more i mir daleko od ljetne vreve. Jelsa je predivan gradić na otoku Hvaru i popularna turistička destinacija, okružena gustim borovim šumama i lijepim plažama. Ima privlačnu, prostranu rivu koja ljeti pulsira životom, ali i šarmantne, skrovite trgove te manje, vijugave uličice koje čuvaju autentični dalmatinski štih. Jelsa je također poznata po svojoj bogatoj tradiciji vinarstva i maslinarstva, što se savršeno nadopunjuje s opuštenom atmosferom ovog mjesta. Vrboska je slikovit gradić okružen prekrasnim obalama, skrivenim plažama i očuvanom prirodom. Smještena na dnu dubokog, uskog zaljeva preko kojeg se pruža nekoliko kamenih mostića, često se s pravom naziva i Hrvatskom Venecijom. Nad mjestom dominira masivna, jedinstvena crkva Svete Marije od Milosrđa, koja se uzdiže iznad kamenih kuća i svjedoči o burnoj povijesti ovog ribarskog i pomorskog mjesta. Ako želite više noćnog života i glamura, idite u grad Hvar. Stari grad je vaš izbor ako ste ljubitelj povijesti i kulture, dok su Vrboska i Jelsa savršene za obitelji s djecom. Ako planirate putovanje na otok Hvar, trebate imati na umu nekoliko stvari. Prvo, na otoku može biti velika gužva tijekom vrhunca ljetne sezone, pa je smještaj najbolje rezervirati unaprijed. Svakako ponesite udobnu obuću za hodanje po otoku. Ulice u gradu Hvaru i drugim mjestima na otoku popločane su glatkim kamenom, što može biti izazovno za hodanje u visokim petama ili sandalama. Ako imate viška vremena na otoku Hvaru, možete otići na brojne jednodnevne izlete. Pakleni otoci popularan su izlet gdje možete doživjeti netaknutu prirodu Mediterana. Još jedan popularan jednodnevni izlet je na otok Vis, poznat po svojoj zapanjujućoj modroj špilji. Otok Hvar je pravi dragulj koji bi se trebao naći na popisu želja svakog putnika. Nudi za svakoga ponešto, od svojih zapanjujućih plaža do šarmantnih gradića. Bilo da tražite opuštajući odmor na plaži ili noćni život, otok Hvar ima sve. Zato spakirajte kofere i uputite se na otok Hvar radi nezaboravnog iskustva.